Best for soil, bolesti koje prenosi tlo, praktične informacije. Bog, ja sam Miguel, i bilni sam patolog što znači da proučavam biljne bolesti. U ovom Best for soil videu naći ćete objašnjenja o tome što su bolesti koje se prenose tlom, kako ih prepoznati i zašto su važne. Bolesti koje prenosi tlo uzrokuju organizmi koje žive u tlu, a koje zaražuju korijenje, rizome ili ogrlice biljaka. Tlo je naseljeno raznolikošću vrlo malih živih organizama. Većina njih sudjeluje u razgradnim organskim tvarima, pridonoseći pretvaranju organskih otpada u mineralne hranjeve tvari i organske tvari, neophodne za hranjanje biljaka i održavanje zdravlja tla. Iako su praktički svi ovi organizmi korisni za biljke, mali broj njih može poremetiti njihove normalne funkcije, uzrokujući tako biljne bolesti. Mikroorganizmi koji uzrokuju ove bolesti nazivaju se biljnim patogenima koji se prenose tlom, a bolesti se klasificiraju kao bolesti koje su urođene tlu, jer organizmi koji uzrokuju bolesti provode cijeli ili dio svog životnog ciklusa u tlu. Postoji nekoliko općih simptoma tipično povezanih s bolestima koje se prenose tlom. Mnogi se simptomi pojavljuju najprije na korijenu ili bazalnoj stabljici jer su ti biljni organi izravno u dodiru s tlom. Nematode uzrokuju lezije ili deformaciju korijena, kljivice uzrokuju nekroze, truljenje tkiva ili rak biljke. Neki patogeni izravno utječu na kvalitetu ubranog dijela biljke, na primjer u mrkvi. U drugim slučajevima gljivice koloniziraju krvne žile nakon prodora kroz korijenje što dovodi do smanjenog unosa vode i minerala. Kao posljedica toga simptomi žutila ili venenja razvijaju se u kasnijoj fazi. Topli i suhi uvjeti ubrzavaju razvoj simptoma bolesti. Simptomi se mogu pobrkati s nedostatkom navodnjavanja. Stoga je ispravna dijagnoza presudna da biste znali je li patogen odgovoran za simptome. Dijagnoza će omogućiti učinkovito daljnje upravljanje tlom. Jedan od problema u prepoznavanju bolesti koje se prenose tlom jest taj što u ranoj fazi razvoja bolesti nadzemni dijelovi biljke poput listova ili stabljika ne pokazuju simptome. Također je moguće da se prizemni simptomi ne prikazuju. To se može dogoditi kada pritisak bolesti nije prejak. Ipak, čak i ako nema jasno prepoznatljivih simptoma, može se smanjiti rast usjeva kao i urod. Za razliku od bolesti koje se prenose zrakom, gdje su simptomi jasno vidljivi i gdje je njihova važnost ponekad precijenjena, utjecaj bolesti koje se prenose tlom često se podcijenjuju jer se ne mogu vidjeti jasni simptomi. Kad su uvjeti za razvoj bolesti koje su urođene tlu povoljni, može se izgubiti cijeli usjev što je za uzgajivača katastrofalno. Na primjer, verticilium dalije, gljivica koja prodire u korjenje, a zatim upada u vaskularna tkiva osjetljive biljke, izaziva venenje, a kasnije i smrt cijele biljke. Ostali gljivični uzročnici, na primjer coletotrichum kokode, mogu uništiti korjenje zaraženih biljaka koje tada više ne mogu prouzeti vodu i hranjive tvari. Posljedično, rast biljaka se smanjuje kao i urod. Piljne parazitske nematode također mogu uzrokovati gubitke kod uroda i kvalitete. Neke su nematode specijalizirane za jednu obitelj ili biljku, na primjer nematode iz krumpirovih cista koje zaražuju samo krumpire. Ostale vrste nematoda su mnogo fazne, što znači da mogu zaraziti niz usjeva. Temeljne nematode, vrste meloidogine, pripadaju u ovoj skupini i uzrokuju probleme velikom broju usjeva diljem Europe. Postepenim ukidanjem metilbromida, Snažna kemijske tvari, gljivice tla i nematode su opet dobile na važnosti. Zbog gubitaka uzrokovanih patogenima koji se prenose tlom, puno se pažnje i truda posvećuje inaktivaciji aktivaciji i uklanjanju što više patogena u tlu prije sadnje novog usjeva. Da bi se to postiglo, tamo su primijenjeni vrlo otrovni kemijski gasovi ili para. Međutim, Dezinsekcija tla pomoću ovih metoda je skupa i štetna za sve žive organizme u tlu, uključujući korisne mikroorganizme. Desetljećima se intenzivna poljoprivreda prekomjerno koristila i zlouporabljavala kemijska sredstva tla, smanjujući na taj način sve vrste života na kultiviranim tlima, što je imalo veliki utjecaj na prirodnu plodnost tla. Oporavak života i zdravlje tla su mogući. Nekoliko praksi može pridonijeti ponovnom uspostavljanju ili održavanju razine plodnosti, ali i pomoći u izbjegavanju i smanjenju težine epidemija uzrokovanih bolestima urođenih tlu. Neke od ovih praksi promiče best for soil poput komposta i organskih dodataka, pokrivanja usjeva i zelene gnojidbe, anaerobne dezinsekcije tla i biosolarizacije koji su svi spremni za primjenu i usvajanje.